Sabor Islamske zajednice BiH prije 10 dana brutalno je zloupotrijebio svoju funkciju i direktno stao u zaštitu ovdašnje bošnjačke mafije. Najzaslužnija osoba za pretvaranje Sabora u zaštitnika mafije i palicu anti-amerikanizma svakako je kriminalizirani Edhem Bičakčić, osoba sa desetinama krivičnih prijava i više optužnica. Kako je Bičakčić, spašavajući kriminalce, zapravo spašavao sebe? Sanjin Bećiragić. Ja sam veteran namještenih političkih procesa. Meni to postaje rutina. Ovo je legendarna izjava vječito poštenog, nikada ni za šta krivog i odgovornog, te nadasve bezgrešnog Edhema Bičakčića, koji je valjda samo zato što je Bošnjak, a ne osumnjičeni za kriminal, redovni posjetitelj suda BiH i kantonalnog suda Sarajevo. Uostalom, 11 krivičnih prijava protiv Edhema Bičakčića podnijela je federalna financijska policija, što samo po sebi dovoljno govori. Naravno, Bičakčić odlučno demantira svoju krivičnu odgovornost, kao što danas istom žestinom odbija da stane pred kamere magazina 60 minuta, iako je davne 2003. godine, nakon što ga je, podsjećamo, po treći put smijenio OHR, a svi SDA-ovci od njega okretali glavu, rado govorio za naš magazin. Danas Bičakčić o posljednjoj odluci Sabora Islamske zajednice u BiH u vezi s OHR-ovom schemom hrabro govori, ali za neke druge medije. Šokantno je i neprihvatljivo da ovakve šeme postoje u OHR-u, posebno što je Ured visokog predstavnika ustanovljen po Dejtonskog mirovnom sporazumu i zadužen za provedbu mira i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ako se taj mir temelji na ovakvim analitičarima i na ovakvim šemama, onda je to apsolutno neprihvatljivo. Podsjećamo, Sabor Islamske zajednice 31. oktobra donio zaključak kojim je, citiramo, ovlastio predsjednika Sabora Edhema Bičakčića da se obrati pismom zemljama članicama PIK-a s posebnim akcentom na Tursku i zatraži njihove stavove povodom satanizacije bošnjačkih, vjerskih, privrednih i političkih čelnika u kontekstu skandalozne scheme nastale u Uredu visokog predstavnika u BiH. Završen citat. Zemljama članicama PIK-a, a posebno Bratskoj i Turskoj, Bičakčić će za početak morati objasniti kako je nešto što uopće nije bilo na dnevnom redu saborskog zasjedanja postalo njegov zaključak. Svakako da je riječ o klasičnoj zloupotrebi te institucije i njenoj brutalnoj politizaciji. Ne mislim, to je dobar skup ljudi da bi se to njima moglo ispolitizirati. Ja ne znam, ja u dnevnom redu nisam vidio tačku i ne znam kako je došlo do te tačke, i tako da ja vas molim da mene... Tako je, ali tako da je malo nepristojno da ja o tome govorim. Razumijemo zašto je nepristojno, kao što cijenimo pristojnost Huseina Smajlovića, potpredsjednika Sabora Islamske zajednice, koji je za razliku od spletkaroša Bičakčića pristao govoriti za 60 minuta. Smajlović ne krije da nije bio na sjednici Sabora, smatrajući da je potpuno preuranjeno da se u vezi sa svim što se događa između Sabora i OHR-a donese neki zaključak. Prvo je sporno, je li samo se odnosi na Bošnjake ili imaju i liste i za Hrvate i tako dalje. To je jedna stvar. Ako je to i druga stvar što je važna je zapravo da vidimo motive. Koliko sam vidio, niko nije rekao da je to urađeno od toga i toga i da je to postulat za nekako postupanje. I treća stvar, ja od OHR-a očekujem da jača institucije Bosne i Hercegovine za svaku oblast koja će u okvirima svojih nadležnosti biti osposobljena da radi na najkvalitetniji način. Činim se, zato ja vrlo, kako bi rekao, sa nestrpljenjem očekujem istragu koju je najavio gospodin Incko i koji će reći ko je radio, šta je radio i tako. Ne vjerujem ni u Erika, ni u nekakve teorije zavjere, niti ja zapravo nisam pristalica takvog načina razmišljanja. Mislim da trebamo mi uraditi ono što je do nas, a nek radi svoj posao. Odgovorno tvrdimo da svi članovi Sabora nisu glasali za sramni zaključak o napadu na OHR, niti su svi sabornici bili upoznati da će Sabor uopće raspravljati o objavljenim schemama antikorupcionog tima. To ponovo potvrđuje da je Bičakčić zloupotrijebio svoju funkciju, ali i cjelokupan Sabor Islamske zajednice u BiH. I to samo s ciljem, prije svega, zaštite bošnjačkih kriminalaca, ali i vlastitog obračuna sa OHR-om, na koji je ljut još od 2001. godine, kada ga je upravo OHR spriječio da na najbrutalniji način zajedno sa svojim kriminalnim partnerom uništi i ukine federalnu financijsku policiju. Slažem se s ovim prijedlogom da ovu odluku primimo k znanju, jer Ured visokog predstavnika ima
carske ovlasti onih takve koristi. Dodatni motiv za Bičakčićev obračun sa OHR-om naravno leži i u činjenici da ga je Wolfgang Petrić, bivši visoki predstavnik, prvo smijenio sa pozicije direktora Elektroprivrede BiH 2001. a 2 godine kasnije Pedi Ešdaun novom smjenom ovjerio kraj njegove strujne karijere. No ostavimo po strani, bar za kratko, Bičakčićevo ponašanje. Činjenica je da u svom zaključku Sabor nije precizirao i jasno podcrtao koga to zapravo štiti i zbog koga tačno žestoko protestira. Miloševićevski uvlačeći kompletan bošnjački narod u sukob sa Evropljanima i Amerikancima. Naime, na OHR-ovoj schemi nalaze se i osobe koje su debelo involvirane u kriminal, a o čemu su bosansko-hercegovački mediji, uključujući i naš magazin, detaljno izvještavali posljednjih 10 godina. Bičakčić pritom u ovom slučaju licemjerno manipulira protestom protiv muslimana iz 1983. godine.